U općini Pušća krenuli radovi na projektu dogradnje dvorane i osnovne škole. U Drenju Brdovečkom održan plenum klubova Prve županijske lige Zapad. Zajednička izložba Katarine Parać-Vojković i Katarine Vojković u muzeju Skorijeni. U Dubravici završen malo nogometni turnir povodom Dana općine. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Ni tijekom ljetnih mjeseci nema odmora za načelnicu i stručne službe općine Pušća. Krenuli su dugoočekivani radovi na dogradnji osnovne škole Pušća za rad u jednoj smjeni te dogradnji postojeće športske dvorane. Velikim zalaganjem općinske načelnice Anđele Crikveni tijekom cijelog svog mandata napokon su krenuli radovi na projektu dogradnje osnovne škole Pušća. Evo ga, ja sam veoma zadovoljna i pa i ponosna na to da smo uspjeli to napraviti, jer koliko znamo koliko je bilo i prijepora i za izgradnju te škole. Radovi su u punom tijeku, želimo što prije napraviti da djeca mogu u 9. mjesecu koristiti i sportsku dvoranu. Projekt je podijeljen u dvije faze s prioritetom završetka dogradnje športske dvorane u sklopu prve faze. Prva faza, znači, krenulo je sa hodnikom, sa krovom, proširenje dvorane i sa sjedalima, i to je prva faza koja mora biti gotova da bi mogla djeca koristiti ako ne bude korone. Ako budu došla u školu, da bi mogla koristiti jedan dio sportske dvorane, da mogu svoje satove odraditi u sportskoj dvorani. Ovo je još jedan projekt koji će podići razinu života u općini, a sigurno i utjecati na daljnji priljev novih stanovnika u općinu. Ja mogu s ponosom reći da imamo oko 300 djece u našoj školi i moram reći da sve više imamo upita sada za strane ljude iz drugih gradova i to da traže kod nas komad zemlje ili bilo kakve kuće, a posebno nas veseli da ta obitelj dolazi sa dvoje ili troje djece. Vrijednost projekta iznosi 12 milijuna kuna, a rok dovršetka cijelog projekta je 16 mjeseci. U tijeku je rekonstrukcija desnog kolosijeka pruge koja vodi od državne granice Harmice do Zagrebačkog glavnog kolodvora, a putuje preko Savskog Marofa. Zbog dinamike radova odobreno je radno vrijeme za rad postrojenja za strojnu ugradnju zaštitnog sloja od 7 do 23 sata. A sukladno dinamici radovi će se pomicati, pa će tako do sutra biti otvoren pružni prijelaz u Kolodvorskoj ulici, a zatvorit će se onaj u Savskoj. U susred nove sezoni održan je plenum klubova Prve županijske lige Zapad. Plenum je održan na igralištu Save u Drenju Brdovečkom. Na plenumu klubova Prve županijske lige Zapad otkriveni su brojni noviteti koji će biti na snazi u novoj, nikad izazovnijoj sezoni. To je prvo da odlukom Hrvatskog nogometnog saveza nitko nije ispao iz lige, da je prvak otišao u viši rang natjecanja, da će od ove godine liga imati 18 klubova, što će biti izuzetno i zanimljiva, ali i naporna sezona, i nadamo se svi skupa da će nas vrijeme poslužiti, da neće biti samih nemogućih uvjeta na terenu, a ujedno i da se neće proširiti ova kriza koja je nastala sa koronom. U najkraćim crtama očekuje nas jedna turbulentna sezona sa mnoštvo utakmica tijekom mjesečkog dijela prvenstva. Kažem, nadamo se da će sve ovo završiti na korektan i dobar način. Iznimno je zahtjevno i izazovno. Pratimo sve preporuke stožera gradskog, županijskog i ovog na državnom nivou. Krenut ćemo sa svim mogućim akcijama, organizirat ćemo još posebne aktivnosti kako bi svi klubovi ispunili sve naše aktivnosti. Zbog duge pauze, svi su se zaželili nogometa, pa tako i domaćin plenuma Sava Drenje, čiji se nogometaši već uvelike pripremaju za nadolazeću sezonu. Teško i naporno. Bilo je dečkima dosta naporno, ali evo, treniraju već mjesec i pol s obzirom na situaciju na koronu, ali evo, nadamo se boljim danima i da sve dobro prođe, da budu svi zdravi i zadovoljni sa budućim natjecanjem.
Klubovi će u idućoj sezoni mnogo više pažnje morati posvetiti organizaciji utakmica, a dodajmo da ćemo posljednjeg 18. člana lige dobiti nakon utakmice između Pušće i Mraclina, koja će se 14. kolovoza odigrati na neutralnom terenu u Rakitju. U muzeju Matija Skorijeni otvorena je izložba dviju umjetnica, majke i kćeri, koje svaka na svoj način prikazuje simbol žene u društvu. Ova izložba savršeno prikazuje sraz dvije generacije i njihovog poimanja žene. Dvije Katarine, simbioza dvaju potpuno različitih motiva. Dvije percepcije žene. Jedna izložba koja traga za Svetim Gralom. Tako bi se u kratkim crtama mogla opisati izložba dviju umjetnica, majke i kćeri u Zaprešićkom muzeju Matija Skorijeni. Ja sam toj izložbi dala naziv U potrazi za Svetim Gralom, jer cijeli život dok umjetnik stvara, on ide za nekom istinom. Trebamo znati čemu težimo, kuda idemo, zašto smo na ovom svijetu i šta je to šta nas na ovom svijetu drži, šta je zapravo istina. Katarina Mlađa svojim slikama pokazuje zanimanje za iskustvo beskrajne individualne slobode duha i tijela. Njene slike ne podilaze i ne laskaju malo građanskoj muzejsko-galerijskoj publici, odrastu bunta i neprihvaćenosti, a pripadaju suvremenoj umjetnosti fetiša. Danas, recimo dok sam bila mlađa, postojali su razne subkulture, metalci, gotičari, ovo ono. Danas više tog ničeg nema, svi klinci su jednaki i svi rade iste stvari i svi su u istom džiru. A ovo moje je malo drugačije. To se sad skriva u današnje vrijeme. A ja nemam problem sa skrivanjem, ja sam to htjela izbaciti van, jer ja izbacujem stvari kako se osjećam, tako i radim. Tako da je to u mom opisu tako nekako. Spoj dvaju različitih svjetova, dviju različitih žena, koje su u iskrenoj punini pokazale što znači biti ženom, može se razgledati u muzeju Matija Skorijeni do kraja srpnja. U općini Dubravica ponovno je održan dugo očekivani nogometni turnir okolnih sela i općina. Zbog epidemiološkog stanja i time povezanog rizika, općina nije mogla preuzeti organizaciju turnira na sebe, pa je športsko društvo Dubravica u suradnji s lokalnim DVD-om organizirala ovogodišnji turnir. Općina Dubravica je ponovno imala nogometni turnir, te se s njime ispunila želja mnogobrojnih ekipa i ljubitelja najpopularnijeg sporta u svijetu. Nogometa. Dakle, naši sportaši, naše sportsko društvo iz Dubravice udružili su se i organizirali, dakle, turnir koji je otvorenog tipa i, dakle, sa svih područja su se dobro došle sve ekipe i ove godine, evo, imamo 20 ekipa. Na nogometnom turniru koji je trebao započeti u petak prijavilo se 38 ekipa, no zbog loših vremenskih uvjeta turnir je prebačen na subotu, a 18 ekipa je odustalo od dolaska. Imamo 20 ekipa, ali evo, održat će se turnir. Vidim da je puno ljudi se skupilo. Naravno, treba poštivati, paziti na mjere koje su propisane, ali evo, vjerujem da će ovaj puta to dobro sve skupa ispasti, a iduće godine ćemo se potruditi da bude još bolje. U nadolazećim godinama sigurno će se organizirati ovakvi slični turniri, a cilj je vratiti staru slavu nogometnih turnira od prije 30 godina. Ja se sjećam to još kad sam bio osnovnoškolac, dakle tu su bili veliki turniri, noćni turniri i bili su poznati, dakle, na cijelom ovom području i jednostavno, evo, htjeli su mladi da se to obnovi i ja vjerujem da će to sve uspjeti u narednim godinama. Nadamo se da će epidemiološka situacija popustiti da se ponovno bezbrižno mogu održavati ovakvi i slični događaj. Državni hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na opasne vremenske pojave za Hrvatsku. Za danas 28. i sutra 29. srpnja izdano je žuto upozorenje za središnju Hrvatsku i unutrašnju Dalmaciju zbog toplinskog vala koji je potencijalno opasan za ljudsko zdravlje. Iako se tijekom cijelog tjedna očekuje sunčano vrijeme i visoke temperature, postoji mogućnost nagle promjene vremena koja bi mogla uzrokovati obilne pljuskove i tuču. Stoga je stožer civilne zaštite grada Zaprešića pozvao građane na oprez kako bi u slučaju navedenih neprilika potencijalne materijalne štete na objektima i automobilima bile što manje.
Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Hvala što ste bili s nama i ponovno nas gledajte sutra u 17.30, a do tada lijep pozdrav i doviđenja.